viaduct looms like a bird of doom as a Otišao je, sezona tek počela. Zrale. Mada kako je zadnje vrijeme igrao, možda sad bude i više poena imao, kad ništa ne dira. Brate, si ti njemu rekao da ne smije više od Devi Agredić? A rekao sam, ali ne vredi. Valjda će moći sanduk zatvoriti. Što si ti u plavom delu došao na sahranu? Pa Gilfi mi kapiten malo poguram za sreću. Krenuli su mi gol. Opa, United 1-0, brate. Ko je dao? Jel Bruno? Svi pričaju o fantaziju.